čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. prosinca 1910. sa naslovom Različiti oblici zla. Ključni tekst. Klonite se svakog oblika zla. Prva Solunjanima 5, redak 22. U revidiranoj verziji riječ pojava je prevedena kao oblik. Suzdržati se od svakog oblika zla. Zla imaju različite oblike. Ponekad su to grubi i odbojni oblici. Ponekad su to privlačni oblici. Bez obzira na oblik, ako znamo da je stvar zla, grešna, štetna, bilo za sebe ili za druge, trebamo se suzdržati od nje. Apostol je nabrojao neke od ovih oblika zla. Naime, preljub, blud, nečistoća, razvrat, idolopoklonstvo, vještičarenje, mržnja, svađa, nadmetanja, srdžba, svađa, pobune, krivovjerija, zavist, ubojstva, pijanstva, pijanke i slično, o čemu sam vam prije rekao da oni koji tako čine neće baštiniti kraljevstva Božjega. Galačanima 5, reci 19 do 21. Kaže da su to dijela tijela i da su očita. Kršćanima ovi oblici zla moraju biti vrlo odbojni, jer da bi netko uopće bio kršćanin, mora imati novi um. A novi um, u omjeru kako se razvija, prijanjat će uz ono što je dobro. Međutim, trebamo zapamtiti biblijski savjet da svi od ovih većih zala imaju za kršćanina profinjeniji oblik. Kao na primjer kada je naš gospodin izjavio da tko mrzi brata svoga ubojica je. Ovo je prilično tanka razlika koja se odnosi na kršćanina. Možemo vidjeti da bi onaj duh u kršćaninu koji bi se zadovoljio mržnjom umjesto ubijanjem brata bio vrlo zlo stanje za srce i značio bi smrt za novo stvorenje. Naš gospodin definira preljub ne samo kao vanjski čin, već i kao osjećaj preljuba u srcu, postojanje namjere ili volje u srcu. Stoga bi novo stvorenje, zauzimajući ovo stajalište, trebalo ozbiljno i revno čuvati svoje srce. I tako s pohlepom. Pohlepa je biti nezadovoljan onim što imamo i željeti dobiti ono što drugi imaju. Ovo je jedan oblik sebičnosti, a duh sebičnih želja je zao. Zapravo mogli bismo reći da je svaki oblik zla, koliko možemo razaznati, oblik sebičnosti. Nijedna zla stvar koju možemo zamisliti u čovječanstvu ne bi bila osim sebičnost. Želje da nešto imamo, da budemo nešto. Ove stvari koje vode do svoje kulminacije značile bi želju da budemo uzurpator moći. Da uhvatimo stvari koje nisu naše. Neprikladno stanje, žudnje za moći, žudnje za bogatstvom i tako dalje. Djela, riječi i misli. Zla se mogu sažeti u tri oblika. Djela, riječi i misli.
Zla dijela su ona koja bi drugi lako uočili. Zle riječi možda nisu tako očigledne. Zle misli, po bilo kojoj liniji na koju ukazuje apostol ili po bilo kojoj drugoj liniji, su štetne, grešne i treba ih se suzdržati. Ako zbog slabosti koje smo naslijedili i koje pripadaju našem smrtnom tijelu nismo u stanju u potpunosti ovladati tim zlim sklonostima, moramo pokazati Bogu da se protiv njih borimo najbolje što možemo. A kolika je sposobnost svakoga, odlučuje sam Bog. Trebali bismo se suzdržavati ne samo od zlih stvari, nego bismo se također trebali suzdržavati od svake pojave zla. Trebali bismo se suzdržavati koliko god je to moguće od činjenja stvari za koje znamo da su dobre. Ako bi naši prijatelji ili susjedi mogli krivo shvatiti i smatrati te stvari zlima, da bi naš utjecaj za istinu bio što veći, trebamo izbjegavati ne samo zlo u svakom njegovom obliku, već i sve što ima zao izgled. Po našem mišljenju, zlo razmišljanje jedno je od najvećih zala s kojima se Boži narod mora boriti. Oni mogu u znatnoj mjeri obuzdati djela i riječi i trebaju, kako kaže apostol, nastojati svaku misao dovesti u poslušnost Kristovoj volji. To ne znači da zla misao ne bi presjekla put uma, ali treba razlučiti karakter misli, je li zlobna ili uvredljiva, i ako je tako, treba je smatrati smrtonosnim neprijateljem i odmah protiv nje treba voditi rat da se ne bi učvrstila u određenoj mjeri. Je li apostol sugerirao nemogućnost kada je rekao klonite se svakog oblika zla? Moguće je da apstiniramo kao nova stvorenja, da se ne slažemo sa svim oblicima zla, da mu se suprotstavljamo. Ali zbog nesavršenosti tijela, netko to možda neće uvijek moći učiniti. Tijelo se samo smatra mrtvim. Dužnost je novog stvorenja da se bori protiv zle misli ako ona ikada postigne puni razvoj. Za vođenje ove borbe protiv grijeha uključili smo se s velikim kapetanom našeg spasenja. Pokazao je vlastitu vjernost pravednosti i očev je zastupnik za ukidanje grijeha. A na onima koji bi hodali učiteljevim stopama je da se pridruže ovom križarskom ratu protiv grijeha. Prvo mjesto za početak križarskog rata je u našim vlastitim umovima, u našim vlastitim odnosima. Sveto pismo nam govori da vodimo dobru borbu u vlastitom tijelu, ne protiv grijeha u nekom drugom. I na to se naš Gospodin poziva kada nas upozorava da u sebi pobjedimo ambiciju, oholost, lakomislenost itd. Da ne dopustimo da nas osvoje kao nova stvorenja. Moramo pobijediti ove stvari u palom tijelu u kojem svi sudjelujemo, neki više, a neki manje. Prema našoj revnosti imat ćemo naklonost Gospodnju, a prema nevjernosti u ovoj stvari nedostajat će nam to odobrenje. Svi koji služe Gospodinu u bilo kojem svojstvu, kao putujuća braća, kolporteri itd., trebali bi nastojati obuzdati svoja tijela i živjeti prema učenjima Svetoga pisma. I bit će blagoslovljeni proporcionalno ako to čine. I u omjeru koliko su manje oprezni, bit će manje blagoslovljeni, manje vješti u propovjedanju riječi i u službi istine. Božje ophođenje pod različitim savezima. Dekalog Saveza zakona bio je sastavljen od zabrana, nemoj. Čini se da je Boži odnos prema onima koji će postati članovi kuće sinova drugačiji od ovoga.
Umjesto da nam govori što ne smijemo činiti, on nam govori što ćemo činiti. Kako će biti sa onima s kojima će Bog postupati tijekom postojanja Mesijanskog kraljevstva pod uređenjem Novog Saveza? Odgovaramo da će tijekom Kristove vladavine biti pod vrlo sličnim uređenjem kao Židovi pod Mojsijem. Hoćeš i nećeš, prisilit će veliki posrednik. A provođenje će biti neophodno zbog grijeha i nesavršenosti i degradacije u kojoj će ljudi biti. U skladu s ovim čitamo da svaki tko ne bude poslušao tog proroka bit će izbrisan iz naroda. Dijela 3, redak 23. Riječ poslušati implicira zapovjed i da je zapovjed potkrepljena autoritetom za provođenje. Činjenica je da će u Mesijinom kraljevstvu vladati zakon. I mnogi će ljudi otići i reći: dođite da se popnemo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva, i on će nas naučiti svojim putovima i hodit ćemo njegovim stazama, jer će iz Siona izaći zakon i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. Izaija 2, redak 3. A oni koji se ne budu pridržavali ovog zakona imat će nevolje, da bi se naučili pravednosti. Sudovi će Gospodnji biti po zemlji, Izaija 26, redak 9, i ljudi će ih primijetiti. S njima se neće postupati kao pod savezom milosti. Volja se neće uzeti umjesto dijela i neće imati zagovornika. Naprotiv, veliki posrednik će tijekom 1000 godina posredničkog kraljevstva uputiti, nagraditi i blagosloviti i uzdići sve voljne i poslušne, s namjerom da svi oni tijekom te vladavine koji žele da im se pomogne budu pomognuti i budu spremni biti predani svemogućem na kraju doba. A kad mu sve bude pokoreno, tada će se i sam sin pokoriti onome koji mu je sve pokorio, da Bog bude sve u svemu. 1. Korinčanima 15, redak 28. Prema tome, sve do kraja tog doba nitko od svijeta, pod uređenjem Novog Saveza, neće dosegnuti sinovstvo. Ali ako su do tog vremena bili usavršeni kao sinovi i izdrže testove koji su tada bili zadani, otac će ih prihvatiti i dati im blagoslove vječnog života i tako dalje kao sinovima. Određeni biblijski tekst daje nam naslutiti kako će se to odvijati. Ovaj nam tekst Svetog pisma pokazuje naredbe i propise koje će Bog staviti na svijet. I ovo će biti savez koji ću sklopiti s domom Izraelovim nakon onih dana, govori Gospodin. Stavit ću svoj zakon u njihovu dušu i zapisat ću ga u njihovim srcima. I bit ću njihov Bog i oni će biti moj narod. Jeremija 31, redak 33. On također kaže: i daću im jedno srce i novi ću duh staviti u vas i izvadit ću kameno srce iz njihova tijela i daću im srce od mesa. Ezekiel 11, redak 19. Ova kratka izjava implicira potpuni povrat svega što je izgubljeno u Adamu. Adam je stvoren savršenim, ali izopačenost čovječanstva i pojačavanje toga u mnogim slučajevima doveli su današnji svijet u stanje kamenog srca, sve dok nehumanost čovjeka prema čovjeku nije užasna. Božji će propisi postupno biti dovedeni pred ljudski um i ugravirani i isprepleteni u cijelo vlakno njegova bića. Tako da će čovjek na kraju tisućljetnog doba biti kao što je Adam bio na početku, potpuno u skladu sa svakim načelom pravednosti i sa svime što je dobro i nesklad sa svime što je zlo. Ovo će stanje ponovno postati sama srž ljudske prirode i samo onima koji to postignu
doći će blagoslov vječnog života. Čitamo da će Bog iskušati sve koje primi. Čitamo o tome kako će Sotona na kraju posredničke vladavine biti pušten da iskuša sve one koje će Bog uzdići iz ljudske nesavršenosti. Ove se neće učiniti da se vidi jesu li ili nisu savršeni, jer oni bit će savršeni, ali će se vidjeti hoće li ili ne u svojoj savršenosti biti odani Bogu. Svi oni koji neće izdržati ovaj test bit će uništeni kao nedostojni velikih blagoslova vječnog života i Božje naklonosti.